smo se u selu Rakova Noga, koje je naše obiteljsko selo gdje smo mi odrasli, nas 4 sestre, i gdje smo došli na ideju da napravimo nešto atraktivno i privlačno i drugim ljudima da dođu u ovo selo i ovaj gradić i na kraju krajeva u ovu državu. Lipa je moja nostalgija. Sjećanje na jedno zdravo djetinjstvo, gdje je sadnja bašte bila društvena igra, domaće životinje, prijateljice, limenu bure Jadransko more, voda šumskog izvora energetsko piće, pucketanje vatre iz peći najljepša glazba, a miris petroleja uspavanka za laku noć.